Mi se nalazimo ispred crkve Svetih srdaca, odnosno Presvetih srdaca Isusa i Marije. Izgrađena je ova crkva 1908. godine u Puli, na rubu, odnosno usred staroga grada. Ovdje su bile sestre reda Svetog srca Isusovog. Također pored nas se nalazi i samostan Svetog srca Isusovog, koji je sada tehnička škola. Od 1908. godine do 1945. godine ovdje se obavljala služba, ovdje su se događali obredi, samostan je funkcionirao je dječji vrtić. Međutim, nakon Drugog svjetskog rata i svih problema koji je i Drugi svjetski rat i problemi koji su nastali nakon Drugog svjetskog rata su donijeli do toga da su pripadnice reda Svetog srca Isusovog otišle u Italiju, danas su u Rimu, i ostavile ovu crkvu, ovaj samostan da vrijeme radi svoje. O crkvi se nije vodila nikakva posebna briga. Znači, sam samostan je pripao tehničkoj školi 1960. godine, a crkva je isto negdje u slično vrijeme pripala Arheološkom muzeju, međutim kao mjesto pohrane arheoloških predmeta koji su ostali u Puli, velikih kamenih spomenika i tako dalje, iz vremena Italije za koje se nije znala točna provenijencija. I kao takvo mjesto je služilo više od 30 godina. Problem je nastao u tome što jednostavno Arheološki muzej kao institucija nije imala novaca za očuvanje ovog spomenika u smislu da skrbi na njemu na takav način da spriječi propadanje. Šira zajednica se nije uključila u to, te je sve to skupa dovelo do toga da se krov urušio od crkve i da je crkva nepovratno, odnosno da je crkva počela drastično propadati. Negdje krajem 80. godina inicijativom Arheološkog muzeja pokušalo se od ovog mjesta napraviti muzejsko-znanstveno istraživački centar i započelo se s određenim planovima za adaptaciju zgrade, za popravak, za stvaranje jednog središta gdje će se događati kultura, gdje će se objedinjavati kultura i znanost za Istru i za šira područja. Prava događanja su započela 1995. godine kad je popravljen krov, što je bio preduvjet uopće za bilo koje unutarnje uređenje. I 2007. godine se započelo sa projektom kompletne adaptacije ovog crkvenog objekta. Tad je planirano da ovdje bude lapidari, srednjovjekovni lapidari, znači da budu izloženi kameni spomenici sa područja Pule i pulske okolice. 2009. godine je došlo do određenog prenamjene prostora i malo preformulacije same ideje. Znači, ljudi unutar Arheološkog muzeja su odlučili u stvari da tu ne bude jedan prostor gdje će biti samo kameni spomenici, nego da bude prostor koji će funkcionirati na nekoliko razina. Znači, stvoriti jedan reprezentativni prostor na kojem će se događati različita događanja za promociju kulturne baštine, ali i kulture općenito. I posebno je ideja bila da to bude reprezentativni prostor. Znači, mjesto gdje neće biti jedna izložba gdje će doći 2000 turista pogledati par kamenih spomenika, nego stvarno jedno mjesto koje sa jednim cijelim nizom programa temeljenih na izvrsnosti i samih muzejskih izložbi, ali i galerijskih izložbi, koncerata, okruglih stolova, tribina, kazališnih predstava i bilo čega drugog, u stvari da Puli i Istri ono što nedostaje. Znači, jedno reprezentativno mjesto koje samo po sebi stvara potrebu da unutra ulaze vrhunski sadržaj. Od 2009. se započelo, znači, sa prenamjenom ideje. Znači, došlo je do toga da je prostor, da je sam projekt promijenjen djelomično. Išlo se također na uređenje i vanjskog prostora. Prostor je cjelokupan uređen na takav način da je napravljena kompletna logistika za primanje različitih tipova izložbi. Ima grijanje i hlađenje, što je jako važno da bi se programi mogli održavati cijele godine. Ima ozvučenje, što je jako važno da bi se mogli unutra događati koncerti, ali i različiti sadržaji. Ima video, znači projekcijske mogućnosti da se projiciraju filmovi ili bilo koji video sadržaji. Ima lift i WC za invalide, pristupna rampa za invalide. Znači, prostor je napravljen da funkcionira kao muzejski galerijski prostor, široke namjene, multimedijalni prostor, otvoren apsolutno za sve.
jako rijetki su prostori koji mogu primati, pogotovo stari prostori koji su adaptirane crkve ili nekakvi kulturno-povijesni objekti koji mogu primati različite ljude, odnosno sve ljude, sve koji žele unutra doći. Otvaranje ovog prostora je bilo sredinom 7. mjeseca ove godine sa izložbom Pula rađanje grada. Jedne arheološke izložbe kojom se htjela senzibilizirati pitanje i problem arheologije, odnosno arheološkog nalazišta u Kandlerovoj ulici, koje je danas izloženo propadanju. Izložbu je vidjelo 6.500 ljudi, što je za prostor koji je bio 70 godina zaboravljen i zanemaren, u stvari izuzetno velika brojka. I ono što sam ja rekao da je u stvari mali posao pred nama, mali posao je za nama, koliko god je bilo teško ovaj prostor adaptirati, u stvari sad je potrebno napraviti jako veliki napor da bi se od ovog prostora, ove crkve, adaptirane crkve, muzejsko-galerijskog prostora, stvorilo jedno od glavnih mjesta na području Pule, ali isto tako i Istarske županije, ali isto tako i Republike Hrvatske. Znači jedno mjesto koje po svojim programima, po svojim izvrsnošću stvara mjesto gdje će se i ljudi iz Pule učiti i dobivati određene kulturne sadržaje koje inače nije imalo prilike dobivati, ne samo iz područja Hrvatske nego i izvana. I isto tako mjesto gdje ćemo moći prezentirati svoju kulturnu baštinu turistima. Ideja je da kroz ljetne mjesece ovdje prođe 100.000 turista. Ideja je da kroz zimske mjesece ovdje kompletan grad ponovo prođe i stvarno vidi da treba ući u stari grad, da treba izaći iz jednog ritma Flanatičke, odnosno Kandlerove ulice, Flanatičke ulice, Prvomajske ulice, odnosno ulice Sergijevaca, da prestane kružiti u krug, nego da shvati da u starom gradu treba krenuti usponima gore, proći, opipati sve te uspone, zavoljeti sve te uspone, popet se u stari grad, zavoljeti stari grad, oživiti stari grad i da je ovo jedno od mjesta koje stvarno pruža mogućnost da se ovdje počnu događati neke nove stvari. Imamo Kaštel sa svojim novim događanjima unutra, sa koncertima, sa kulturnim događanjima. Imamo zgradu Arheološkog muzeja gdje se planira prenamjena prostora i se planira novi arheološki postav. Imamo malo rimsko kazalište koje se također planira adaptirati gdje će se događati kulturno događanje, antički teatar, koncerti i tome slično. Imamo samo ovu crkvu, muzejsko-galerijski prostor Svetih srdaca, koje će težiti da svojom izvrsnošću programa stvari privuče ljude u stari grad, da ljudi shvate da se može u Puli napraviti odlične stvari, da Pula i Istra imaju strahoviti potencijal, kako kulturni, tako financijski i kulturološki, da se ovdje događaju velike stvari, da moramo se riješiti nekakvog kompleksa provincije, jer mi nismo provincija. Provincija smo samo po tome što nismo centar nečega, ali kulturološki, vjerujte, u Puli i u Istri se svaki dan događa toliko događanja da ako neko pokuša otići na sva događanja koje se događaju u Puli i Istri je to jednostavno nemoguće. Mi smo zadovoljni i jako smo sretni da je ovaj prostor Svetih srdaca postao jedan mali kamenčić, jedan mali kotačić u obogaćivanju kulturnih sadržaja Pule, Istre i cijele Hrvatske.